Evo, to će, to Marija govori. Pa ćemo rode. Evo ga. Prijatelj, osta živ. Jel pauza ili? Sad bi bio bolje, ne? Nije pauza, završeno. Dakle, ovo je bilo prvo ročište u kojem se gospodin Culej tereti za kazneno djelo iz članka 324 Kaznenog zakona iz 2011. On se zove izazivanje nereda. Njemu se optužnica od Vukovara ostavlja na teret da je poticao mnoštvo. Pod mnoštvom se podrazumijeva 10 i više osoba na nasilje. Tijekom tog dijela da su dvije osobe, odnosno dva policijska službenika, dobila tjelesne ozljede. Gospodin Culej se očitovao, kako se ne smatra, krivim. I na ovom ročištu su predloženi dokazi po optužbi i po obrani, koji će se neposredno izvoditi na sudu. Ja smatram kao branitelj da ćemo mi tijekom postupka vrlo lako dokazati da gospodin Culej nije počinio kazneno djelo koje mu se stavlja na teret. Naime, radi se o jednom novom kaznenom djelu koje je uvedeno u kazneni zakon koji se počeo primjenjivati 2013. Za to kazneno djelo ne postoji sudska praksa još u Hrvatskoj, no iz onoga što se činjenično stavlja na teret gospodinu Culeju, riječi koje on izgovarao i koje je optužba citira, ja smatram da ne proizlazi poticanje mnoštva na nasilje. Dakle, mi tvrdimo i za toga stojimo da gospodin Culej nije poticao mnoštva na nasilje, već je on došavši na taj skup, govorio i izražavao svoje stavove na crnički plaćan. Koliko je zaključena kazna za to? Zaključena kazna za to, osnovno kazneno djelo je do 3 godine. Li ikad iko u Hrvatskoj terećen za ovako kazneno djelo i optužen? Da li je optužen? Ja mislim da je gospodin isto iz Vukovara Josić. Koliko mi je poznato, a da li je presuđen, ja nisam našao u sudskoj praksi niti jednu presudu. Možda je, ali nemam o tome podataka. Nisam uspio doći do presude. Koliko ima se dokaz tužiteljstva ili? Tužiteljstvo ima dokaze u vidu svjedoka. Mislim da se radi, sad o tome govorimo, oko neki 8 svjedoka i pregled snimki Vinkovačke i RTL televizije, sa kojim dokazima smo mi suglasni da se provedu, ali tužiteljstvo je tražno da se oni pročitaju, a mi da se neposredno ispituju svjedoci pod sudom, dok smo zadržali pravo da ćemo naknadno mi predlagati svjedoke obrane. Ja bih htio se obratiti hrvatskoj javnosti. Posebno mi je drago što je pažnja usmjerena prema meni i da se vidi kako hrvatsko pravosuđe DORH i naša hrvatska policija sudjeluju, učestvuju, surađuju u svim radnjama koje su za dobrobit hrvatskog naroda. I posebice to mi je drago da kreće se od Vukovara, gdje je najviše neriješenih predmeta. Ovo je grad, ovo je grad zla, ovo je grad najvećih zločina koji su počinjeni u našem vremenu. Svi ovi prijatelji oko mene, to su savremenici, učesnici toga vremena. Ovo su sve žrtve Domovinskog rata, njihovi očevi su ubijani, odvođeni u nepoznatim pravcima od istih ljudi koji se šetaju ovim gradom. U ovome gradu je dozvoljeno da onaj koji je ubijao hrvatske građane, da danas nosi časnu odoru hrvatske policije. U ovome gradu je jako puno neriješenih slučajeva. Hrvatski suci presuđuju i od odsutnosti oslobađaju najveće zločince, ja ću reći njegovo ime, Radenko Alavanja, koji se u odsutnosti oslobađa od sunca, od suca Zvonka Vrbana,
na Osječkom državnom odvjetništvu, čovjeka za čije vrijeme njegove vlasti u Borovu selu, ubijeno 38 osoba u osnovnoj školi. Svi svjedoci toga slučaja su ispitani, ali sa hrvatske strane. Doćim oni koji su sa srpske strane nisu ni pozvani na ta saslušanja. Mogu iz ovog mjesta reći da čovjek koji je čuvao straž dok su ubijani 38 hrvatskih građana u osnovnoj školi nije saslušan. Ni onaj koji je došao sa traktorom, zna se čiji je traktor, čija je prikolica bila. Pa ni onaj koji su u Maticu Dunava bacali 38 tijela hrvatskih žena, ljudi, djece, ni oni nisu saslušani. Pa eto, pošto hrvatsko pravosuđe, policija i DORH uredno rade, surađuju i idu prema boljitku, neka iskoriste našu justiciju koja se pokvarila još u Hagu, neka ovdje pravda zaživi, pa makar i na mom slučaju. Hvala im.